Srpsko kulturno društvo Vrteno počelo je sa djelovanjem 4.12.2013. godine. Kao ženska krajačka grupa u sklopu SKD prosvjeta Podolskog Rijeka ubrzo nakon toga izvrdu SKD prosvjeta. Osnivam društvo Sinačku grupu i Dramsku sekciju. Kao SKD Vrteno registrira se 24.2.2016. godine. Članovi društva uglavnom sa ruralnog područja Banije, Korduna, Like, Dalmacije i Bosne i Hercegovine njeguju način pjevanja i običaje specifični za ta područja. Na međunarodnom takmičenju srpske dijaspore u Ljubljani 2014. godine ženska pjevačka grupa osvaja drugo mjesto, a muška prvo mjesto. Predstava Gličko prelo 2015. godine također u Ljubljani osvaja prvo mjesto. Surađuje s drugim Hrvatskoj, tako da redimo sa svojim programom odlaze na manifestacije u Vrginost na djedovu posjetu, Bomerije, Cvjetno pozio, Kornice, Kolačijada, Dalit i Voć. Njegove suradnje u društvima drugih nacionalnih manjina i sa svojim programom odlaze na njihove manifestacije.
Bravo!